Nakon što su se široj lukavačkoj javnosti na svečanoj akademiji povodom Dana nezavisnosti BiH predstavili za sada orkestar limene glazbe osnovne škole Lukavac grad pod palicom profesora Sidika Muminovića, danas su članovi istog u kabinetu općinskog načelnika Edina Delića razgovarali o formiranju gradskog orkestra koji bi okupio veći broj mladih talentovanih Lukavčana. A nama je drago što smo ponovo počeli sa radom limene glazbe. Kao što znate, Lukavac ima veliku tradiciju. Ja sam kao dijete svirao u tom orkestru i prije jedno dva mjeseca otprilike, dva i po mjeseca, tri, sa načelnikom sam pričao da pokrenemo ponovo tu limenu glazbu i evo uspjeli smo, zahvaljujući ovoj prekrasnoj djeci i njihovom talentu. Želimo da iz ovog našeg školskog orkestra, ove naše limene glazbe, da taj orkestar školski preraste u gradski orkestar, gradsku limenu glazbu. Ideju o formiranju gradskog limenog orkestra podržao je i načelnik Edin Delić. Mi želimo pomoći, da kažemo, radi formiranja ovog orkestra. Želimo da paralelno sa sekcijom limene glazbe u školi da se diferencira i da izdvojimo gradski orkestar limene glazbe i muzike i da on bude paralelno i jezgro oko koja ćemo druge vrste ansambla podržati okupiti. Ovdje očekujemo i angažman Centra za kulturu, odnosno Doma kulture, gdje treba da se locira ovako nešto. Danas smo pričali o tome kako da opremimo, da obučemo te male ljude, damo neki vizualni identitet o predstojećim danima, datumima, kad možda očekujemo da nastupi, da ih građani jeli vide. I o meni je drago da je ova inicijativa naišla na plodno tle i u školi i u gradu. Članovi orkestra, koji su uglavnom učenici drugog, trećeg i sedmog razreda osnovne škole načelnika Delića, upoznali su sa radom, instrumentima sa kojima trenutno raspolažu, idejama, nastupima kojima se raduju kako pred lukavačkom publikom, tako i šire. Želja im je, kako kažu, da idu na turneju kako bi za njih čuli svi građani Bosne i Hercegovine. Ali najvažnije je da naš grad ponovo ima ovakav jedan orkestar. Pošto je Lukavac bio grad koji je imao limeni orkestar i trebamo da to tako nastavimo. Imat ćemo za 1. maj sigurno i ićemo svugdje svirat. Hoćemo pozvati građane da vas dođu pratiti. Može. Ljude da nas gledaju, i da ne budu zli. Bavim se bubnjevima 9 godina već i lijepo ono, lijepi osjećaj svira svako dobrim osobama. Osnovna škola Lukavac grad prepoznatljiva je po velikom broju članova muzičke sekcije. Himnu Bosne i Hercegovine sviraju uživo, a za sada su jedina škola na kantonu koja ima himnu škole. Pored školskih priredbi nastupaju na svim značajnim manifestacijama na nivou općine. Škola Lukavac grad posjeduje već orkestar i unazad nekoliko godina i taj orkestar broji oko 50 članova. Međutim, ovo što se desilo unazad nekoliko mjeseci, da je nastavnik Sidik sa ovako malim brojem djece i sa malim uzrastom, znači oni su uspjeli da odsviraju himnu Bosne i Hercegovine. To je jedan veliki ponos i jedan veliki uspjeh ne za školu Lukavac grad, ne za općinu Lukavac, nego i za cijeli kanton, a Boga mi za Bosnu i Hercegovinu. Orkestar limene glazbe sa novom opremom, kako je danas dogovoreno na sastanku u kabinetu općinskog načelnika, naredni nastup imaće u maju na otvaranju Lukavačkog sajma turizma i ekologije List 2017.